Jeste li znali da je prva razglednica poslana davne 1840. godine pistu Theodore Hooku iz Londona? Ta je razglednica prije 13 godina prodana za više od 30.000 funti. Iako rijetko postižu takvu novčanu, razglednice koje svakodnevno šaljemo imaju daleko veću sentimentalnu vrijednost. E-Postcard, nova je usluga Hrvatske pošte koja omogućuje izradu potpuno personalizirane razglednice. Preuzmite besplatnu aplikaciju na svoj pametni telefon i odaberite fotografiju. Uredite ju po želji. Unesite tekst poruke te ime i adresu primatelja. A uslugu možete platiti karticom ili putem SMS poruke. Hrvatska pošta vašu će razglednicu otisnuti te u fizičkom obliku dostaviti primatelju. A uspomena ostaje zauvijek. E-Postcard. Sreću podijeli i razveseli. Hrvatska pošta. Nova dimenzija pošte.